O Bihaću kao nekad prepoznatljivome industrijskom središtu danas svjedoče još jedino požutjele filmske vrpce s kraja 70. i početka 80. godina prošloga stoljeća. Radi se o vrlo rijetkom arhivskom materijalu. Kao što znate, arhiva o tom periodu dosta nema, pogotovo na području Bihaća. Ja se kao dokumentarista vrlo često susrećem s tim problemom nedostatka arhive. A u ovom slučaju ovi su materijali izuzetno dragoceni. Opet radi se o filmskom materijalu, 16mm materijalu koji smo konvertirali i prezentirali danas nekoj široj publici. Projekcija, razgovor i socijalizacija sastavnice su događaja koje je zaintrigirao javnost, ali i probudio sjećanje na vrijeme kad su mladi umjetnici imali u industriji bazu gdje su svoju kreativnost mogli nadograđivati, što likovni kritičari prepoznaju i u radu naših danas međunarodno priznatih umjetnika. Ja sam njim objasnio i onda on mene povezao sa jednom knjigom, jedan esej koji je radio, koji je napravio jedan čuveni otac metafizičkog slikarstva, Đorđe de Kirko. Usput, samo da kažem, to je jedna veza, to nije rečeno bez veze. On je radio kao jedan dekorater, dizajner, on je radio scenografije u pozorištima, u operama i tako je krenuo. Jako mi je žao što stvarno studentima svojim ne mogu pokazati barem onaj dio što sam ja mogao vidjeti kao student, a da ne govorimo o nekoj još modernijoj i savremenijoj proizvodnji. Danas je ovo točka gdje se dokumentaristika i umjetnost isprepliću, stvarajući forme oslobođenu estetiku. Ja bih se ovdje u ovom trenutku prisjetio velikog umjetnika njemačkog Josefa Beussa koji je svoje vremeno pričao o socijalnoj skulpturi kao nečemu nevidljivom i nečem prilično anomaličnom, koja u stvari umjetnost podrazumijeva kao neku djelatnost koja rekreira jednu novu stvarnost, jednu novu vrijednost. Imamo zapravo multiperspektivnost, u čemu zapravo prošlost nije naprosto samo, kao što smo mogli vidjeti na ovom današnjem događaju, nije puki arhiv, nije puka nostalgija, nije puka reminiscencija lijepih, dobrih, starih vremena kad je sve bilo idealno, nije, nego je zapravo pokušaj da se preko nekih narativa prošlosti postave neka vitalno važna pitanja o sadašnjosti. Dokumentaristička, umjetnička, ali i društvena, politička i aktivistička. Priča u kojoj se prošlost iščitava iz sadašnjosti, a sadašnjost reflektira u slici prošlosti u svrhu potrage za novim kulturnim identitetom. Sve to čini kuriranje grada. Zato i ne čudi otkud Husakova tranzicija i reinterpretacija sjećanja na Kombiteks u ovoj priči. Čudno bi bilo da je nema.